Pratite kviz Potjera uz K2D3. 4 igrača koji se ne znaju od ranije moraju igrati zajedno kao tim ako žele osvojiti novac, ali na tom putu postoji prepreka – lovac. Vrijeme je za Potjeru. Dobro večer i dobrodošli u Potjeru, gdje su naši večerašnji natjecatelji sve redom debitanti. Mogao bi ovo biti nastup kao iz bajke. Upoznajmo ih. Dejan iz Zagreba, 51 godinu, djelatna vojna osoba. Tomislav iz Zagreba, 33 godine, zaposlen u logističkoj tvrtci. Daniel iz Slavonskog Broda, student, 19 godina. Ivan iz Zagreba, 41 godina, njegovatelj. Igrat će pojedinačno, pa protiv lovca i na kraju završnu potjeru. Igru otvara kapetan. Dejane, rekli ste da ste djelatna vojna osoba, ja vam se zahvaljujem na vašoj službi. I kapetan ste večeras, ali ne po činu. Da. Predvodite ove debitante. Što još možemo saznati o vama? Evo, Dejan 51 godinu, sretno oženjen, otac diplomandice na Akademiji likovnih umjetnosti, slobodno vrijeme, malo biciklizam, trening, povremeno badminton i to je to. Odlično. Za prvi puta. Za prvi puta. Ovo je vaša minuta. Pretpostavljam da vam je sve jasno. Sve jasno. Ako ste spremni, možemo krenuti. Može. Vrijeme, sad. Školski primjer kakvog je elektriciteta trljanje balona o nečiju kosu? Statičkog. Točno. Koji je dio tijela nevidljiv u metafori Adama Smitha kojom zagovara slobodno tržište? Dalje. Ruka. Koja je trosnovna riječ za slanu vodu sa začinima u kojoj se meso priprema za sušenje? Pac. Točno. Na kojem je sjevernoameričkom jezeru sjedište komandanta Marka i njegovih vukova? Ontario. Točno. Za koji engleski nogometni klub navijate ako želite pobjedu građana? Dalje. Manchester City. Kojom se javnom ispravom izdanom u matičnom uredu dokazuje hrvatsko državljanstvo? Domovnica. Točno. Iznad kojeg je oceana nestala Amelia Earhart pri pokušaju Tihog. leta oko svijeta? Točno. Kanji, katakana i hiragana pisma su kojeg jezika? Japanskog. Točno. U kojem filmu iz 1980. Richard Gere glumi mušku prostitutku? Dalje. Američki žigolov. Ime kojeg je koktela s rumom, kolom ili metom prema predaji parola iz španjolsko-američkog rata? Cuba Libre. Točno. Što je po zanimanju vojno djelatna osoba, pa to smo već nekoliko puta rekli. 24.500. Ja mislim da možete biti zadovoljni. Zadovoljan. Budući da niste imali prilike upoznati naše lovce, došao je taj trenutak. Ja ću ih predstaviti, ali igrat će protiv vas samo jedan. On voli braću Grimm i Andersena, ali ovdje nije došao pričati bajke. Prvi lovac je Dejan Kotiga. I da je među vama djevojčica sa šibicama, njoj večeras ne biste zapalili. Drugi lovac je Morana Zibar. Njegove su moći tolike da bi bez poljupca probudio Trnoružicu. Treći lovac je Krešimir Svučević-Međeral. Dok se od vas mogu čuti samo priče za malu djecu, nakon njegovih priča nećete moći zaspati. Četvrti lovac je Mladen Vukorepa. Zastrašujuće, zar ne? Zastrašujuće. Ali ipak imate nekog favorita. Pa evo kako... Ili favoritkinju. Ili favoritkinju. Kako godinama već kupujem crno vino dobro u Motovunu, možda Dejan Kotiga. Dobro. A onda recimo second best? Morana. Dobro. Dobro večer, Dejane. Dobro večer. Dobro večer, Joško. Večer, Ekipa, dobrodošli u 999. emisiju. Kako se osjećate? Mlado. Tako izgleda. Mlado i prpošno. Kao da je tek 9. Dok sam ja crno vino u Motovunu pila, Dejan je još kozje mlijeko cuslao, tako da ja sam vam tu bolja sugovornica, vjerujte. Hipnotiziran je Dejan malo. Onako očaran je vašom ljepotom, pojavom naravno. Naravno. I hoće li vas to spriječiti da pružite dostojanstven otpor ili ćete se samo pred damom... Dapače, imam dodatni motiv. Dobro. Očekujem dobar otpor. I zadovoljna sam nastupom. Hvala. Vrlo suvereno, odličnih 7, početak iz snova. Na 24.500, za 7 točnih odgovora, 7.000 kuna niža ponuda. Malo ćemo povisiti, viša je 90.000 kuna. Tomislave. Srednja je super, ali znaš i sam da
je išao za tebe? Daniel? Pa nastup je bio odličan, srednja jako dobra, ali ako imaš hrabrosti za višu, probaj višu. I Ivane? Odličan nastup. Budući da bi nam trebao kapetan, ja bi se držao sredine. Hvala. Dobro, ima različitih želja. Da, i kod mene isto. Sve pršti od hrabrosti u vama, ja to vidim. Ja to vidim odavde. 90. Pa naravno. Ja taman da ću reći, ne dajte se navući. I evo ga. Za 90.000 kuna krenimo s potjerom. Dejane, sretno. Hvala lijepa. Evo prvog pitanja za igru na ploči. Koji se štapići za jelo tradicionalno izrađuju od čelika, mijedi ili srebra? A. Japanski, B. Kineski, C. Korejski. Kineski? Ne. Korejski da i Morana točna. Čistom eliminacijom. Nisam još imala korejske u rukama. Oni ima se, može se, pa nećemo raditi drvene kad možemo. Ali ja bi isto tako išao nekom vrstom eliminacije. Nekako tradicionalno drveni, ovi, pa ne znam. Ovo je bilo opasno i ovo se moglo očekivati ako ne znate odgovor, jer Morana odmah hvata tu priliku. Mazi vas i pazi vas, lijepo vas omekša i onda lagano, crno vino. Ajmo mi dalje, kao da se ništa nije dogodilo. Koja pribaltička nogometna reprezentacija nastupa u Ligi D, najnižem razredu aktualne Lige nacija? A. Estonija, B. Latvija, C. Litva. Dva puta B. Ovoga puta točno. Latvija. A naša Lomkinja, također točno. Kojom vrstom eliminacije sad? Eci, peci. Dobro, pošteno. Ajmo dalje. Koji je politički sustav od 1990. do 2000. bio na snazi u Hrvatskoj? A. Polupredsjednički, B. Predsjednički, C. Skupštinski. Znam. Mislim da će biti okej. Polupredsjednički je u redu. Morana, točna. Hajmo dalje. Sve je jasno i u pitanju, tako da... Koju riječ Albano i Romina Power otpivaju 29 puta u hitu iz 82. A. Felicita, B. Libertà, C. Serenata. Felicita je točna. I Morana točna. Pjevat neko? Ja u sebi upravo pjevam, a vi kako znate. Sjajno zvuči. Ajmo dalje. Želite to. Na početku koje se drame pojavi duh od glave do pete u ratnoj opremi? A. Hamlet, B. Macbeth, C. Otelo. Ako su tamo bile eliminacije, ja bi možda na ovom pitanju išao bar za onim di se 100% pojavljuje, na primjer. Hamlet. Ne u Macbethu, iako je Morana točna, bit će ovo kraj, a je. I mene je vuklo na Macbetha, ali tamo su, ipak stala sam i otišla na najočitije, tamo su vještice ili tako nešto. Da. Ja bih vas sad utješila čašom tirana kad bih mogla, ali to ćemo onda obaviti poslije. Drugi put. Vratite se. Naravno. Debi uopće nije bio loš. 24.500 na minuti, odlazak na višu, sve kako treba. Još da ste začinili s povratkom završnom, bilo bi savršeno. Ali to je pozivnica za sljedeću emisiju. Hvala lijepa. Živjeli. Ekipa sretno. Kapetan novi je Tomislav. Tomislave, novi kapetan, nove odgovornosti, novi pritisci, ali samo zato što je Dejan otišao iz emisije. A bilo je skoro savršeno. Što još možemo saznati o vama? Tomislav iz Zagreba, 33 godine, zaposlen.
Oženjen, sretno, valjda. Pozdravljam suprugu doma i pokćerku koja je vjerno i vaš obožavatelj, 12 godina, obožavatelj vjerni. Hvala. Prati svaki dan, tako da slobodno vrijeme, čitanje, filmovi, belot, prije nogomet, sada manje, ali pratim. A Sjever Maksimir? Nekad, ali više ne. Zbog frizure ili? Da, zbog svega, nastup onako. Cijeli gard je bio dobar. U svakom slučaju imate dobre navijače, je li tako? Tako je. Dobro. Ovo je vaša minuta. Možemo? Može. Vrijeme. Sad. Kojih je stanica najviše u krvi zdrava odrasla? Točno. Koja se riječ u flori odnosi na velike paprike, a u fauni na kopnene rakove? Babogan. Točno. S kojim je dobročudnim duhom u filmskoj verziji plesala? Točno. Koji otok uz istočnu obalu Kanade Italijani zovu Terra Nova? Dalje. Newfoundland. Tko je animirani stariji brat Lise i Megi kojem glas posuđuje? Točno. Kojim se sportom bavi osoba koju Slovenci zovu smučarski skakalec? Skijaški skokovi. Točno. Učinkovita gospođica Felicity Lemon tajnica je kojeg fikcijskog detektiva? Dalje. Hercula Poirota. Kako glasi italijanski izraz za tjesteninu kuhanu tako da je pod zubima i dalje tvrda? Točno. U kojem se gradu održava festival dalmatinskih klapa i gusarska bitka? Omiš. Točno. Prema venecijanskoj legendi poljubac u gondoli ispod kojeg mosta jamči vječnu ljubav? Uzdaha. Copy-paste, 24.500. Pred Moranu, izvolite. Dobro večer, Tomislave. Dobro večer. Ako smijem, ja se pridružujem pozdravima vašoj navijačkoj obitelji. Volimo vjerne gledatelje. Zbog njih smo i došli do 999. Evo i sudbina je htjela da u toj svečanoj, skoro posvećenoj emisiji i vi okusite kapetansku vrpcu. Ja bi najradije da svaki od vas to proba. Vidjet ćemo. Isto kao kod Dejana, pohvaljujem nastup. Siguran, znanja ima, vidi se. A sad, kako ćemo dalje? Naravno, vi slutite da će ponude biti iste. Hoće. Znači, niža ponuda 7.000 kuna i viša 90.000. Daniel. Nemoj da te obeshrabri to što smo izgubili kapetana. Idi po svom nahođenju. I srednja i viša su odlične. Hvala. Ivane? Rezultat odličan, tako da možeš i slobodno i na višu. Mislim da si se zakotrljao da bi trebalo ići. Hvala. A i savjetovao je Dejanu, ako se ne varam više, tako? Da. Ovo je meni manje bitno jer odluka je bila davnih dana, tako da više. Viša. Može. Lijepo. Za 90.000 kuna nastavimo s potjerom. Sretno. Hvala. Stiže pitanje. Radnja kojeg dijela počinje kad u kuću Bilba Bagginsa upadnu čarobnjak Gandalf i 13 patuljaka? A. Gospodar prstenova. B. Hobbit. C. Silmarillion. Gospodar prstenova. Hobbit da. I Morana počne. Nije mi to najdraže dijelo, ali Gospodar prstenova, Frodo je glavni. A u Hobbitu kreće sa Bilbom. Tako. Hobbit ide prvi i onda ide trilogija. Da. Tako da ovu ili situaciju multi, ako hoćete tako. Sam već vidjela, tako da sad samo... Bila je zamka. Ajmo mi opet sve iz početka. Ajmo mi dalje. Koji je kanal otvoren nedugo nakon početka Prvoga svjetskog rata? A. Kilski. B. Panamski. C. Suezki. Panamski je točno. I Morana. Točna. A Suezki krajem 19. stoljeća, Kilski neću sad nagađati. A mislim da je ovo... Ovo je baš 1914. bila. 1, 2, 3, 4, 5. Dobro. Ništa. Ajmo. Kojoj pasmini pasa pripada Spike? Pas iz Toma i Jerrya.
A. Američkim buldozima, B. Argentinskim dogama, C. Njemačkim ovčarima. Američki buldozi. Točno. Mora nam. Točno. Mislim da će biti malo više... Da će biti teže. Teže, da. Teža ponuda. A nemojte tako, vidite ovo crveno iza vas. Bolje da je ovako za vas. Idemo. 4 do kraja, odnosno do završne. Koja je prosječna starost osobnih automobila u Republici Hrvatskoj? A. 12,6 godina, B. 15,5 godina, C. 18,4 godine. Sve je to tu negdje, bojim se da ovo nije točno. 12,6 je točno, iako je Morana točna. A je, pitat ćemo je kako to zna. Nagađanje. Čisto nagađanje, mislim da nije previše jer u zadnje vrijeme nekako dosta se kupuju novi auti. Ne znam, evo, žao mi je što sam svojim navodom vam presudila. Ne, sve je u redu. Možda Znam se da je stvarno... tu negdje bilo koja godina plus minus, ali nema veze. Dobro, ali sve te godine, 12, 15 i 18, govore dosta o našoj kupovnoj moći, bez obzira što ima novih automobila na tržištu. Da, sve preko 10. Nemojte se obeshrabriti, vaša ekipa doma zna da ćete se vratiti jači i bolji. Bili bi sjajni u završnje da su obojica preživjeli. O, znam. Vratite se obavezno. Uvijek. Hvala vam. Živjeli. Dečki, sretno. Kako je Daniel krenuo sa savjetom Tomislavu, nemoj se obeshrabriti što nam je Dejan ispao. E pa to vrijedi i za vas, Dan. Daniel, a što? Kako dalje? Uglavnom, prvo o vama. Pa kao što sam već rekao u uvodu predstavljaju, ja sam Daniel Kovačević, imam 19 godina, dolazim, rekao sam da sam iz Slavonskog Broda, sad ću malo biti precizniji pa ću reći da sam iz Guniraca, to je jedno selo u Brodsko-posavskoj županiji i trenutno živim u Zagrebu jer studiram na FER-u, prva sam godina, u slobodno vrijeme igram šah, volim pratiti sport, posebice nogomet i idemo sada i kad je krenula akademska godina, krenuli smo i na pub kvizove malo sa svojom ekipom, pa eto, pozdravljam svoju ekipu Brođani. To dobro dođe kao trening. Da. Eto, odlično predstavljanje. Što da vam kažem, mladi jeste, nemate što izgubiti. Možemo? Može. Vaša minuta. Vrijeme, sad. Koje dvije boje prevladavaju na zastavama Izraela, Hondurasa i Salvadora? Plavo i bijelo. Točno. Koji je očišćeni životinjski organ neizostavni sastojak fileka, tripica ili škembića? Želudac. Točno. Kojem je dijelu Hermana Hessea pod naslov... Stepski vuk. Siddharta. Koji je maseni broj izotopa ugljika koji se često koristi pri radiometrijskom datiranju? Točno. Po vrsti koje je životinje nazvan rezus faktor, protein prisutan... Točno. U koji je povijesni akt naknadno umetnuta takozvana riječka krpica? Hrvatsko-ugarska nagodba. Točno. Koji je kontinent najrazvedeniji? Antarktika. Europa. Koji je naš Nobelovac proučavao spojeve terpene i sintezu muških spolnih hormona? Prelog. Ružička. Kojem je internetskom pregledniku simbol crveno slovo O? Opera. Točno. Tko je u srpnju 1944. u svoj dnevnik zapisao unatoč svemu još vjerujem da su ljudi u duši doista dobri? Ana Frank. Specijalitet koje otočne države Kalas? 21.000. Ali ako treba razbiti neko praznovjerje, možda nije loše da niste točno odgovorili na još jedno pitanje. Izvolite. Koje je bilo zadnje pitanje? Irska. Aha. Dobro večer, Daniele. Dobro večer. Mislim, tko kaže da i vi ne možete malo biti kapetan? Ja volim svakome dati šansu. Pa, nadam se da ću i ostati kapetan. Lijepe želje. Opet, dobra igra. Večeras vidi se dobri igrači, osim znanja. Sviđa mi se i ova borbenost i ulijetanje. Ponekad se to možda malo obije o glavu, ali 21.000 je vrlo dobar rezultat. Pa ćemo za nižu ponuditi 6.000 kuna i ostajemo na onoj ukletoj višoj od 90.000. Pa već kad smo u 999, nekako je moglo biti recimo ovdje 9.999. Ma nema, ko će onda te kovanice i to komplicirano. Ivane. Pa eto, bilo bi dobro da ostaneš taj kapetan, da ne izgubimo baš sve, tako da drži se sredine. Možeš slobodno do kraja. Ali kako?
Sad, dobar je savjet, ali prvi put sam ovdje. Morat ću pokušati višu. Morat ćete. Da. Da. Za 90.000 kuna nastavimo s Potirom. Ništa, sretno. Hvala. Pokušaj broj 3. Kome se Jahve ukazao u obliku gorućeg grma, ali i u obliku oblaka? A. Abrahamu, B. Jakovu, C. Mojsiju. Za razliku od prethodnika, prvo pitanje s točnim odgovorom. Morana također točna. Ovo je sad već ljepše. Ajmo dalje. Koja je od ovih točaka u Kartezijevu koordinatnom sustavu najudaljenija od ishodišta? A. -1, -6, B. 3, -5, C. -4, 4. Ako se ne varam, trebalo bi biti kvadrati, ali nisam siguran. Ako je tako, onda ovo nije točan odgovor. Da. A je točno i mora nam točna. Ja Ovo je sam u čudu. najljepša reakcija ikad. Pa dobro, ono kao -1 i onda ideš dole skroz 6, to je onak, to je baš daleko, to je bila moja logika. Pitagorin poučak, ali nisam stigao ovdje pod pritiskom. Ma šta će vam Pitagora? Samo... Ovako, jeste vidjeli kako to je jednostavno? Točka je tu negdje, onda ona 1 i još 6 dodam. Ajmo dalje. Koja je vrsta prometa rođena 27. rujna 1825. A. Pomorski, B. Željeznički, C. Zrakoplovni. Željeznički je točno. I Morana točna. Pretpostavit ćemo da je to prva pruga koja je bila u Engleskoj Stockton-Darlington. Bravo. Opet neću dati ruku u vatru. Ja bi se složio s vama, ja mislim ako nas se dvoje složilo s time, To je istina. to je 100% točno. A ako nije, oprostite nam. Idemo dalje. U području kojih se zuba pri žvakanju razvija najveća sila, čak 860 njutna. A. Kutnjaka, B. Očnjaka, C. Sjekutića. Kutnjaka. Točno. I Logično. Morana. Točna. Dobro, još 3 ta koraka kad bismo nekako... Ajmo preko ovog pitanja probati već. Korak bliže. Kojom će riječju uspješan gejmer počastiti novog ili manje uspješnog igrača? A. Fool, B. Loop, C. Noob. Da budemo u gejmerskom stilu, stavili smo ovaj O koji bi bio malo kao nule. To je točno. I Morana? Točna. Ha, ja sam već stara, ali newbie je Novajlija, pa kao evo, N, kao newbie. To ferovci znaju jer oni su prošli taj dio kad su bili na prvoj godini. Ajmo dalje. Koja bi država bila teniska sila da njezine boje brane igrači koji su u njoj prijavili prebivalište? A. Liechtenstein, B. Monaco, C. San Marino. A ima tu svega i vozača Formule 1, bejzbol igrača. Skupi se fino društvance, Monako je točno i Morana točno. I Čilić između ostalih. I Đoković. Da, da. Korak do. Evo pitanja. Kojoj je kineskoj pokrajini glavni i najveći grad Wuhan? A. Hubei, B. Shensi, C. Sichuan. Hubei, popularna je baš, popularan grad u proteklih godinu dana. Je. A pustite kako se sad ide u Černobil turistički, može se, tak ćemo za 20 godina imati ture, otići malo na šišmiše u Wuhan. Ali samo u spoju sa svinjetinom. Odlično, nije bilo pogreške, čini mi se, jel? Je bila, da, Jedna. na području koje ne bi trebalo biti Ma pogreška. zaboravite, Dobro. ovo je sjajno.
Vidimo se. Hvala. Vrlo Vidimo se. realan, ali opet s druge strane čvrsto na zemlji. Ferovac. Ferovac, da. Daniel, izvolite. Ivane, sad vi. Ivane, evo, neko je, kako to kažu u informativnim emisijama, probio psihološku barijeru 90.000, odnosno osvojio 90.000 Daniel. Vama je to otvoren lijepo put. Ne morate nužno ići na višu da biste završili u završnoj potjeri. Prvo o vama. Evo, u slobodno vrijeme se bavim društvenim igrama, badmintonom, kolega koji je službeno nestao, s minijaturama, farbanjem i različitim instrumentima. Kada ste spomenuli minijature, farbanje i društvene igre, jesu li onda to društvene igre ipak malo kompleksnijeg tipa? Da, jesu. Na primjer? Ove modernije kao Puerto Rico, Kingdom Builder i slične. Znam, zato vas i pitam. To su te point of interest. Da. Dobro, to je samo to za sada. Za sada. Hoćete reći da neko drugo predstavljanje čekate za jednu drugu potjeru ili... Za sljedeći puta, tako. Dobro, neka ostanete ipak u ovoj. Malo minimalizma nije loše. Ovo je vaša minuta, ako ste spremni možemo krenuti. Može. Vrijeme, sad. U kojem se po redu nebu nalazi zaljubljena osoba? 7. Točno. Koji pojam označava sustavno skupljanje i stvaranje zbirke poštanskih maraka? Filatelija. Točno. Izum koje se električne pećnice pripisuje fizičaru Percyu Spenceru? Dalje. Mikrovalne, kojeg maršala i državnika u Staljina Churchill spominje u govoru o željeznoj zavjesi? Dalje. Tita. Koji kantautor potpisuje albume Vino noći, Dolazi ljubav i Južnjačka utjeha? Grašo. Belan. Koje je bilo glavno rudno bogatstvo njemačkog Rura? Željezo. Ugljen. Koje žensko ime povezuje hit Eltona Johna iz 85. i film Luca Bessona iz 1990. Nikita. Točno. Tko je bila majka Helene po grčkoj mitologiji najljepše žene svijeta? Persefona. Leda. Od koliko se stupaca sastojala igra asocijacija u kviskoteci? 3. 4. 10.500, ima tu i debija, ima tu treme, ima tu svega, ali zato vidite kad se na ploči pojavi 90.000, odmah ugrabite tu priliku i dođete u završnu. Izvolite. Dobro večer, Ivane. Večer. Jako mi je žao što niste imali priliku ponijeti kapetansku vrpcu. Meni nije. Trudila sam se, ali Daniel je kriv. Mislim, zaslužujete priliku, tako da nekako nije mi drago. A igra, dobro, pred kraj vidim da malo smo se već opustili, ali koji ne bi kad ima 90.000 kuna u kasici. Tako da sad samo taktički mudro. Na 10.500, niža 3.500 kuna, viša 50.000 kuna. Oj, 10.500, svaki po 50 i... Daniel. Pa solidan nastup, kasa je dosta, možemo reći, puna, tako da sam odluči kojim ćeš putem ići. Samo se vrati. Hvala. Evo, ja ću. Hvali Mojra, drži se kraja, pa ću se ja držati sredine. Dobro. Za 10.500. Nastavimo s potjerom. Ivane, sretno. Hvala. Stižu pitanja. U kojem filmu Jack Nicholson glumi osobu s obsesivno-kompulzivnim poremećajem? A. Batman, B. Bolje ne može, C. Isijavanje. Odličan odabir, jer u ova dva sa strane, Batmanu i Isijavanju ima jedan malo psihičkih problema, rekao bih. Da. Točni oboje. Idemo dalje. Koja je gostionica poprište pijanih rasprava u Kiklopu? A. Daj dam. B. Drž ne daj. C. Ti dam, ti dam. Daj dam je točno. Morana. Točna. Pretpostavljam da je bilo i malo eliminacije ili baš bilo znamo? Malo eliminacije, malo prizivanja davnih sjećanja i sve se poklopilo. A kod vas, Ivane? Eliminacija. Dobro, bez prizivanja. Bez. Dobro, 3 do završne.
Kako glase nadimci vitezova Gregora i Sandora Clegane, posvađane braće iz Igre prijestolja? Tu će biti svega. Da. A. More i riba. B. Planina i pas. C. Rijeka i žaba. Planina i pas. Točno. Morana? Točni. Pa dobro, ovo bi vi morali znati. Nekom čudnom kombinacijom vi bi ovo morali. Trebao sam i kviskoteku znati, pa evo. Dobro. Idemo dalje. Eci, peci, pec, opet. Danas ide me kako me danas ide, da. Hoćete mi reći par brojeva, recimo, ono što se izlači petkom? Poslije ću vam da možete zapisati, da. Ma ne, zašto ne bismo podijelili? Ne. 2 do završne. Srednjovjekovni dvorac Mont Saint-Michel, smješten na granitnom otoku, jedna je od glavnih atrakcija koje francuske regije? A. Burgundije, B. Normandije, C. Provence. Normandije. Točno. I Morana, točno. I pitanje koje bi nas moglo odvesti do Daniela i sjesti pored njega. Peterovo načelo kaže da zaposlenici teže napredovati do stupnja vlastite čega? A. Neodgovornosti. B. Nepristojnosti. C. Nesposobnosti. Ma sjajno, vjerovali ili ne? Evo, niste ispali nimalo nesposobni. Čak je mogla biti i više. Mogla je, ali nećemo sad za prolivenim mlijekom. Ne, situacija je jako dobra za vas dvojicu. Izdržite do kraja. Hvala. Čestitam Dan, odnosno Ivane, pridružite se Danielu. Hvala. Lijepo izgleda na ekranu ovih 100.500. Kakva će tek biti završna? Pogledajte. Daniel, Ivane, 100.500. 2 minute su pred vama, 2 koraka prednosti. Zapnite, koncentracija, sad ili nikad. Nema natrag. Može? Vrijeme. Sad. Točno odgovorite na 20 pitanja i Mirna, koja zemlja? Bosna. Točno. Tko je jedini uzastopce pobjedio trojicu bivših UFC-ovih prvaka? Barneta, Randlemana i Colemana? Mijočić. Cro Cup, Mirko Filipović. Čiji je ekip na vrhu 50 metara visokog stupa na londonskom Trafalgar Squareu? Nelson. Točno. Koji hvaljeni film iz 2014. prati život Masona Evansa od njegove 6. do 18. godine? Dalje. Odrastanje. Tko je novinarku Saru Carbonero poljubio usred intervjua nakon osvajanja svjetskog prvenstva 2010. Casillas. Točno. Salvador je do 1763. bio glavni grad koje južnoameričke države? Salvador. Brazil. Koji je redatelj snimio dokumentarac Vaše more, naše more o ljubavi Čeha prema Jadranu? Dalje. Jirži Menzel. Koji je realni dio kompleksnog broja 4 plus 5i? 4. Točno. Koja proljetnica mala u dječjoj pjesmici zvoni s cin, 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 don, don, don? Visibab. Točno. Puki siromah koji nema ništa u frazi je gol poput kojeg oružja? Pištolja. Točno. Kakvim se poslovima bavi Slovensko ministarstvo za zunanje zadeve? Unutarnji. Vanjskim. Što je po nacionalnosti bio afrički glazbenik Fela Kuti? Južnoafrikanac. Nigerijac. U kojoj je spilji u Južnoj Francuskoj 1868. Lascaux. Cro-Magnon. U kojem je gradu Blanka Vlašić izvela drugi najviši skok u povijesti ženskog skoka u vis? Ženeja. Ne. Zagreb. Koji metar prevladava u sastavu meteorita siderolita? Željezo. Točno. Što radi Džeram u naslovu popularne pjesme? Škripi. Je li malo zaškripilo i u završno? Je. Treba podmazati. Vidjet ćemo škripili kod Morane.
Ivane, Danijele, malo previše devetki u današnjoj Skoro emisiji. sve u znaku broja To mi je 9. malo sumnjivo. Da, trebala je pomoć dvojice otpalih kapetana, onda bi to bilo puno bolje, ali ja uvijek mogu katastrofalno odigrati i iznenaditi nas sve, ponajviše sebe, pa ajmo vidjeti. Ivane, Danijele, ovo su Moranine 2 minute, mir i tišina. Vaša prilika je samo ako Morana ne ponudi točan odgovor ili zatraži dalje. Morana, Da, može. vrijeme, sad. Kojeg su gramatičkog roda imenice sol, noć i kob? Ženskog. Točno. Aloha State službeni je nadimak koje američke savezne države? Hawaii. Točno. Koju su prvu damu na filmu glumile Natalie Portman i Jacqueline Bisset? Jackie Kennedy. Točno. Opera Boris Godunov i minijatura slike s izložbe. To može biti samo tko? Musorgski. Točno. Na kojem su kontinentu pripadnici Mossada nakon duge potrage uhvatili Adolfa Eichmana? Južna Amerika. Točno. Vrtna svečanost popularna je groteska kojega bivšeg predsjednika? Havela. Točno. Na području koje su današnje države mitske nemani Scila i Haribda? Italije. Točno. Koji kemijski spoj čini 95% atmosfere planeta Marsa? CO2. Ugljikov dioksid, točno. U kojem su gradu održane olimpijske igre s maskotom nazvanom po pjesniku Viniciusu Gimoraisu? Dalje. Stop! Meni to vuče na portugalski jezik, pa možda na Rio de Janeiro. Mislim, može tako. Da. Rio de Janeiro. Odličan je Danijel. Jel je? Da, njemu to vuče na portugalski, znači ne može biti vamo, nego ću to prebaciti malo do Brazila. Dobro. Pa I da, evo nisu nas, Portugal. i evo nas u Riju. Super. Možemo? Može. Vrijeme. Sad. Koji je bio glavni grad Pakistana do 59. Karači. Točno. Koji je naš tenisač, kako kaže, uvijek igrao protiv petorice? Suca, publike, skupljača loptica, terena i sebe? Ivanišević. Točno. Čestitke. Hvala. Nekako je danas sve glatko išlo. To je valjda to slavljeničko raspoloženje koje me je obuzelo. Znači vidimo se i sutra? Ne mogu ništa obećati. A, dečki, riječi utjehe, jednostavno završna nije bila dovoljno dobra. Ja znam da biste me opako vraćali na moje pogreške, da ih je bilo više, ali za to je trebalo više koraka. I još dvojica su igrača. Da je neko slagao s idejom da budu 4 genijalna debitanta, bolje od ovih teško da bi bili. Dobro ste se riješili one prve dvojice. Ivan, Danijel, vaše iskustva, vaši dojmovi. Krenimo od Danijela. Pa lijepo iskustvo, falilo je u završnoj više, mogu reći, koncentracije i podrške od suigrača, ali definitivno se rada da ću se vratiti ovdje. Ja se isto to nadam. Ivane? Isto nadam se da ću se vratiti. Malo previše blokada, što bi trebalo razraditi do sljedećeg puta. To je to. Znači, riješili smo u ovoj emisiji dosta toga. Jedino što nećete moći više nikada igrati zajedno. Hvala vam. Dragi gledatelji, došli smo do kraja još jedne potire. Ostanite uz Dnevnik Hrvatske radiotelevizije i sretno!